Od Dana grada je trajala tjedan dana, praktički počela u subotu sa šahovskim turnirom, a završila tjedan dana kasnije u ponedjeljak sa otvaranjem izložbe likovnih radova koje su nastali na likovnoj koloniji Vlaho Bukovac. Naravno, centralni događaj je bila svečana sveta misa povodom blagdana Velike Gospe i zaštitnice grada Oroslavja, a nakon toga je bila tradicionalna podjela graha, odnosno piva za prisutne hodočasnike i građane grada Oroslavja. Dan prije održana je sjednica povodom Dana grada na kojoj smo dodijelili nagrade i priznanja najzaslužnijim građanima kojih naravno ima puno, grad živi punim plućima. Cijela ova godina, mogu reći, bila i više nego uspješna s obzirom na okruženje u kojem se nalazimo. A što se tiče zabavnog dijela programa, on je trajao 5 dana. O tome će vam vjerojatno nešto reći i organizator. Sve je prošlo bez nekakvih incidenata, da se ljudi nisu previše bunili, ono što je na neki način što ide uz takva događanja, buka, gužva, toga praktički ove godine nije bilo. Naravno, zahvaljujem svima koji su tome pridonijeli, a posebno građanima koji su bili strpljivi, to pogotovo mislim one u centru Oroslavja. Grad postoji 97. godine, a općina je od 93. godine, dakle kao jedinice lokalne samouprave godine slavimo 21. godinu. Što se tiče broja stanovnika, tu smo negdje na 6130, malo smo pali u odnosu na godine kad smo osnovani, međutim takva je slika cijelog Zagorja. Mi smo na duže zadovoljni jer nam je najmanji pad u odnosu na sve ostale
Tome možemo prije svega zahvaliti dobrom zemljopisnom položaju, jer se sve više ljudi u Oroslavlje doseljava, prije svega u objekte koji su sagrađeni. Stanogradnja je praktički jedan od glavnih generatora ili pokretača razvoja, uz naravno dvije radne zone u kojima je u proteklom periodu otvoreno, recimo proteklih godinu dana, više od 100 radnih mjesta. Grad nisu samo željezo i beton, to se kod nas vrlo dobro manifestira. Čak u ovom kratkom periodu ne bude mogao ni sve nabrojiti, ali ako idemo nekakvim kronološkim redom od početka godine, onda bi to bile fašističke špelancije, pa je bio tjedan kazališta, Dani humora u organizaciji Otvorenog učilišta Oroslavlje, pa vrtna zabava kod Luje Vranicanije u organizaciji Turističke zajednice i Udruge Mladi Feniks, zatim Oronota, svjetski kup u ski rolanju, pa je onda ova proslava Dana grada koja traja više od tjedan dana. Evo, da ne preskočim ili ne nabrajam dalje, ima toga stvarno, evo, Stvarno sam zadovoljen aktivnostima, naravno to grad i košta, mislim pod navodnicima, mi naravno pomažemo sve te manifestacije, aktivnosti, sportske udruge, civilne udruge, tako da evo i s tim segmentom života u gradu mogu biti zadovoljan. Evo, ja se zahvaljujem svima onima koji su svojom nazočnošću uveličali proslavu Dana grada Oroslavlja, bez obzira su bili na zabavnom dijelu programa, kulturnom, sportskom ili onom vjerskom. Nadam se da su im dojmovi bili pozitivni i da će se ponovo vratiti sljedeće godine, jer držim i ja, ko što i mediji drže, da je proslava Dana grada Oroslavlja i sve ono što ide uz to postalo na neki način gradski brend. A ja se nadam ne samo gradski, nego i županijski, jer je evo, jedan sigurno od jačih manifestacija u ovom ljetnom periodu. Mladi Feniks osnovana je u Oroslavlju 2007. godine s ciljem širenja kulture mladih i organiziranjem slobodnog vremena za mlade. Unutar udruge postoji nekoliko sekcija, glazbena i plesna. Iza mene se ovdje nalazi plesna sekcija Oroslavska plemička mladež, koja nastupa na većini povijesnih manifestacija u našoj županiji i šire, poput viteških turnira, povijesnih festivala, na primjerice Đostra u Poreću, a i nastupa i na Špancirfestu. Zatim organiziramo i vrtnu zabavu u Oroslavlju, koja prikazuje povijest plemstva koje je živjela tu na našem području. A prošli vikend smo organizirali 8. Orokfest, na kojem smo okupili sve demo bendove iz Hrvatske i šire.
U finale su ušla 4 benda, a gostujući bend je bila Vatra. Pobjednici su bili iz Karlovca, Eclipse of Time, zatim Breakdown iz Zaboka i Pravica iz Oroslavja. Nagrade za bendove su poklon bonovi u Music Shopu i statua Feniksa koja je simbol udruge. Ove godine učestvovali su više umjetnika iz naše strade, to je bio Ivan Zak koji je bio u srijedu koncert imao i naš poznati Neno Belan koji je bio u četvrtak u koncertu u Šatoru. Posjećenost je bila fenomenalna, oba koncerta su bili više nego dobro posjećeni, tako da smo i mi kao organizator zadovoljni, a vjerojatno i naši gosti koji su bili na tim koncertima. Pa mi računamo da je bilo oko 10.000 ljudi prošlo kroz manifestaciju svih 5 dana. To je za nas dosta i dobro posjećeno. Kako znamo da je situacija u našoj Hrvatskoj ekonomski malo lošija, ali evo, ljudi su se svejedno odazvali i bili su nam dobri gosti u našem šatoru. Da, ove godine bili smo uvjereni da su zapravo došli nam puno više ljudi, naših gostiju iz nekih drugih mjesta. To nismo niti znali da će to doći, to je bilo iz okolice Zagreba i nam je drago da smo mogli ugostiti i da su zapravo doživjeli jednu sasvim drugačiju zabavu u našem malom gradu nego inače bi kod sebe to doživjeli. Pa evo ga, samo da ljeto prođe, vjerojatno već u zimi će se raditi dalje ovoga pripreme za nove dane grada Oroslavlja za 2015. I već vjerujte, dogovaramo neke naše umjetnike koji će učestvovati u tom danima grada, ali vam sada ne bih htio reći jer zapravo to bi bila tajna, to ćemo vam reći mjesec dana prije nego nastupaju. Pozdravljam sve vaše drage gledaoce na TV Jabuci, u emisiji Pjesmom te zovem. Hvala svima koji su učestvovali, koji su nas pozvali da budemo učestnici vaše emisije, a našim dragim gostima koji su bili u Oroslavlju i u buduće, hvala lijepa, vidimo se do godine. Thank you.
naša.